pozdrav ljudi pozdrav svima, ajde idemo na novi kanal, znači tamo ćemo sada GTA 5-icu bacat, izašle su neke nove stvarčice, klubovi i tak dalje, pa ćemo to malo se oko toga zabavljat, bit će tu još neka odaki, Daki i još neki dečki sa mnom, tako da ćemo određivati neki posao oko toga, očekujem vas tam, nadam se da ćete doći i to je to, čao.